U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sjeti se smrti, sjeti se smrti, sjeti se. Gdje je doktor? Gdje je doktor? Nema Boga sem Allaha. Nema Boga sem Allaha. O Allahu, smiluj mu se. O Allahu, smiluj mu se. O Allahu, smiluj mu se. Kuda? Kuda? Toga dana povratak je tvome, gospodaru. Stvarnost, makoliko je čovjek zanemarivao. Posljednji čas. Odlazak. Stvarnost čiju su čašu ispili svi poslanici i vjerovjesnici. Njenu gorčinu su okusili i maloumnici i griješnici. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha min nari wa udkhilal jannata faqad faz. Svako živo biće će smrt okusiti i nagrada ćete dobiti samo na sudnjem danu. Ko bude od vatre udaljen i u džennetu veden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Smrt. Šta je to smrt? Jedna velika stvar, čaša koja kruži i iz koje ćemo svi piti. Onima koji se strastima svojim odaju, ona je uvijek gorka. Onima koji pamet imaju, ona je opomena. A onima čija srca samo za Allahom žude, ona je prepreka koja ih odvraća od čežnje za drugima. Šta je sa onim koga čeka tamni kabur i obračun kod njegovog gospodara? Kada će biti pitan? I kada će morati odgovor dati? Na dan kada će i pametni biti zaprepašćeni. Kalla idha balagati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. Pazi, kada duša dopre do ključnih kosti i vikne se, ima li vidara, i on se uvjeri da je to čas rastanka, i noga se uz nogu savije, toga dana će gospodaru tvome priveden biti. To je smrt. Od nje te vojska ne može zaštititi, niti se od nje može naći neko utvrđenje. Ajnama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Gdje god bili, smrt će vas stići, makar vi bili u utvrđenim gradovima. Ona je opominjač koji ne govori. Kupi sve reda i bogate i siromašne, i zdrave, i bolesne, i ugledne, i odrasle. Sve što je na zemlji prolazno je, ostaje samo gospodar tvoj veličanstveni i plemeniti. Onome ko ostavlja namaz i slijedi svoje strasti, licemjerima i bludnicima, nasilnicima i tlačiteljima, onim koji ogovaraju i prenose tuđe riječi, zavidnicima i lihvarima, onima koji gledaju i čitaju ono što ne priliči, onima čije su uši zaglušene pjesmama i muzikom, onima koje je zaokupilo sakupljanje haram i metka i njihove firme, onima koji daju mito i onima koji ga primaju, alkoholičarima i drogerašima, onima koje se razgoličavaju oblačeći kratko i prozirnu odjeću, svim griješnicima, gdje je izlaz? Gdje će pobjeći od smrti, kabura i obračuna na sudnjem danu?